Još prošle godine među bogoslovima se rodila ideja da se u crkvi Presvetog Otkupitelja na splitskom Trsteniku prikaz Isusova rođenja, odnosno božićne jaslice, uprizore na jedinstven način. Ove su jaslice posebne po mnogo čemu. Prostiru se na 30 kvadratnih metara. Materijali koji su koristili pri izradi većinom su iz različitih mjesta iz splitske okolice, dok su figure iz Asiza. Kad smo pošli u Asiz, brat Stjepan ostao je bio radit tu na samoj ovoj podlozi. Dok sam je to stigao iz Asiza, dok smo se vratili s figurama, ta sama podloga je već davno bila gotova. Tu su i pomogla braća oko prijenosa paleta do dobavljanja mahovine po kojoj smo išli u Zmijavce. Pa tako je ovo i sama ova slama sa studenaca. Brat Stjepan je to, puno je to ima i rada oko samih ovih zidića i malih ograda. A ja sam više to tako nekako ono, od oka i ono što je oko ugodno. I eto, mnoga braća su to dala tu obala svako svome nekom dijelu nastanku ovoga svega. Blagoslov radu bogoslovima su dali i njihovi nadređeni. Govoreći o važnosti jaslica u ovom vremenu, fra Domagoj Volarević ističe kako su one u našoj tradiciji uvijek dobro došle. Mislim da je dobro imati jaslice, možda bi to tako rekao, jer upravo preko vizualnog, likovnog jednog prikaza, ako hoćete i plastičnog, ali ne mislim ovdje na materijal plastiku, nego plazmare, ono što se oblikuje, zapravo predočavamo sebi, dijete Isusa, utjelovljenog Boga, kako je zapravo on došao među nas ljude. I s te strane jaslice su zapravo uvijek vrlo žive. Različite kulture na sebi svojstvene načine opisuju povijesni trenutak rođenja spasitelja svijeta. Sveti Franjo Asiški prije 800 godina uprizorio je prve žive jaslice kako bi ljudima još bolje približio to veliko tajstvo. Prikaz Isusova rođenja u jednom likovnom smislu, bilo koje tehnike, slikarstva, kiparstva, reljefa, bilo čega drugoga, nisu nešto neobično. Što je se zapravo dogodilo sa Svetim Franjom? Rekli bismo da je on napravio, koliko nam je poznato do sada iz povijesnih vrela, on je prvi koji je napravio ono što mi danas zovemo zapravo žive jaslice. On je prvi imao tu ideju, na to ga je potaknulo mnogo stvari. Papa Franjo u svome pismu prije 4 godine, 2019. Admirabile Signum, čudesan znak jaslica, upravo piše o tome što je moglo potaknuti Svetog Franju. Možda odobrenje samoga Franjevačkog pravila, a možda i njegov nedavni put, znači u svetu zemlju je nedugo prije toga putovao. Sve to zajedno je možda u Svetom Franji stvorilo jedan emocionalni baš zanos, koloplet emocija, koji je rezultirao time da je želio predstaviti jaslice. Fra Domagoj navodi kako Sveti Franjo prizorom jaslica pomaže približiti čovještvo Isusa Krista, odnosno blizinu Božju koja se u njemu nalazi. I kad čitate tomu čelanskoga životopisa Svetog Franje koji opisuje postavljanje prvih jaslica, upravo to kaže Toma. Je zanimljivo da je Sveti Franjo sve pripravio, napravio znači baš nekakav dojam kao u Betlehemu, kako ga je on tako smo nekako imao svoj osjećaj u srednjem vijeku, ali je vjerojatno sigurno je na tim jaslicama zapravo slavljena misa. Što želi reći, gospodin Isus, evo, tu jest prikazan kao jedan kip u obliku jeli djeteta, ali stvarno uvijek gospodin Isus, zapravo jaslice se uvijek nalaze na oltaru, u kruhu euharistijskom i u vinu euharistijskom. Bogoslovi Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja tako su vjernicima još bolje približili ono što se prije nešto više od 2000-ljeća dogodilo u Betlehemskoj noći, a zahvatilo je sve nas. Meni je sama izrada božićnih jaslica vuče već od djetinjstva. Uvijek bi me zadivilo to božićno vrijeme, pa i sama ta pomisao da se naš gospodin utjelovio te se rodio u štalici. To meni jedan detalj iz štale je to od mojih, donio je to ove vriće, baš što su ovdje oko ove, što su u štalici, za štalu koja je to namijenjena, tako je za gospodina, kao za njegovo rođenje. I mene je to uvijek, nekako me to uvijek zanima to božićno vrijeme i često je obećan pažnju baš na to otajstvo što ga je Sveti Franjo to vidio u Greču i što je to tada su tu ljubav iskazao prema gospodinu.
no najvažnije je da i ovog Božića jaslice djetetu Isusu budu pripravljene upravo u našem srcu.